Deutsche Tanga u Zagrebu počela je davno. Tajani i Zinku, i studentima u ranim 20-ima, jedan učitelj latinoameričkih plesova pokazao je prve korake argentinskog tanga. I oni su se zaljubili. Naredne godine proveli su putujući po susjednim zemljama i koristili su svaku priliku za otkrivanje dubina kakve postoje samo u tango Zagreba. Vrlo brzo, glas o našem plesu proširio se po gradu i njih su dvoje počeli podučavati svoje poznanike, prijatelje i prijatelje svojih prijatelja. Tango zajednica je sasvim male obitelji sve više rasla, 2005. godine rasla je u školu koju su nazvali Tango Zagreb. Od te davne 2005. učitelji Tango Zagreba radili su sa stotinama ljudi, stvarajući jednu ljepšu paralelnu stvarnost koja je bila utočište generacijama plesača. Neki su postali internacionalne tango zvijezde. Neki su otišli iz Zagreba i sa sobom ponijeli ples koji ti pomaže da stvoriš dom gdje god da se nađeš. Neki su putovali na festivale i maratone i stekli prijatelje iz cijelog svijeta. Neki plešu u Zagrebu i tango im svaki dan život čini ljepši. 2013. godine Oskar se doselio u Zagreb i donio nam svoj tango direktno iz podzemlja Buenos Airesa. I što je još važnije, gomile smijeha na svojim satima, koji su mnogima zapravo postali najbolji antistres na svijetu. Ana, 2017. godine, počinje raditi u školi i živjeti isključivo od tanga. Počinje učiti o odnosu psihe i tijela i postaje prava tango psihologinja. Ona pokreće mnoge projekte. Te godine uselili smo u Tango Place. Tim učitelja raste i s vama radimo i mi, asistenti. Uz jako puno ludosti za tankom, ludosti od tanga i entuzijazma. Svi zajedno organizirali smo milonge na raznim lokacijama, praktike, flash mobove, prezentacije. Pokrenuli smo projekt Tango Jan kako bismo se približili mladima. Dovodili smo najveće argentinske zvijezde u naš grad kako bismo svi zajedno učili od njih. Plesali s vama na Sljemenu i organizirali jedan od najvećih tango festivala u Europi, u Poreču. Osmislili smo nebrojeno mnogo sati za vas i uživali u svakom trenutku. Uz mnoge izazove s kojima smo se susreli u 15 godina rada, naša škola živi do danas i spaja nas kroz zagrljaje u prijateljstva, ljubavi i obitelji. A danas? Danas trebamo vašu pomoć. Trebamo vašu pomoć jer živimo od tanga. Trebamo vašu pomoć kako bismo mogli nastaviti graditi zajednicu od zagrljaja jednom kad prođe vrijeme socijalnog distanciranja. Hvala vam. Šaljemo vam jedan veliki virtualni tango zagrljaj.